Školarci iz Austrije, Španjolske, Italije, Grčke i Hrvatske ovih dana aktivno sudjeluju u projektu Gradimo Europu zajedno. Zahvaljujući financijskim sredstvima EU programa Erasmus Plus, oni se međusobno posjećuju promičući međukulturalni dijalog. Pet škola sudjeluje u projektu Novaj Sit 1, druže samo tri. Mlade Španjolce iz Sevilje te Italijane iz Dezensanje del Garde udomili su riječki srednjoškolci. U pet dana obići će Krk, Opatiju i Zagreb, na zasad su još u Rijeci, a tu ih je primio i županov zamjenik. Moram reći da vrlo dobar gost, nije zahtjevan i sve ide zapravo. I svatko od nekoga nauči poneku novu riječ. Dobro se provodim, lijepo iskustvo. On je vrlo ljubazna osoba i mislim da je sve odlično. Riječkoj školi ovo već druga godina razmjene. Uz obilaske i posjete imaju i nastavu na engleskom. Djeci, njima je to poseban doživlje jer su u kućama. Roditelji su uzbuđeni, svi pitaju što ćemo im kuhati, kuda ih vodimo, kako ćemo pričati s njima. Znate, nisu svi, ni Španjolci ne pričaju svi odlično nekakav engleski, naše mame koje ne pričaju se boje, ali je sve zapravo jako, jako lijepo. Nekima se na putu iz Sevilje izgubila prtljaga, pa su domaćini kao pravi prijatelji odmah uskočili u pomoć. Priroda je predivna i nevjerojatna. Očekujem još puno zabave. Puno će zabave uskoro imati i njihovi koordinatori, jer poželjeli su završni sastanak evaluacije imati baš u Rijeci. Pridružit će im se još grčke i austrijske kolege.